Broj novih slučajeva COVID-a raste i u Hrvatskoj i u svijetu. Službeno, prema podacima, u Hrvatskoj u posljednje 24 sata 1254 novih slučajeva, ali isto tako zabrinjavajućih još uvijek 12 umrlih u posljednja 24 sata. Krunoslav Capak jučer izjavio da je to rast od 12% u odnosu na prošli tjedan, ali da vjeruje kako to nije početak šestog vala. No što se zaista događa? Ponovo gotovo da nema nikog od nas ko u ovom trenutku ne zna nekog ko je bolestan, prehlađen, ima gripu, fluronu, COVID. A čini se da to najbolje možemo saznati u razgovoru sa Natašom Ban-Toskić, predsjednicom koordinacije Hrvatske obiteljske medicine koja je svakodnevno u ambulanti i ordinaciji. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobro jutro i vama. Dakle, evo, čuli smo ove službene podatke, ali kako to izgleda iz perspektive liječnika koji svakodnevno radi s pacijentima? Pa mi doista opažamo u posljednja dva tjedna rast novo oboljelih od COVID-a. Oboljevaju svi, i koji su već preboljeli čak i dva puta, i cijepljeni, i tri puta cijepljeni. To su uglavnom ipak blaže kliničke slike i vrlo često pacijenti dolaze k nama potpuno nesvjesni da se možda radi o koroni. I pritom, normalno, mogu i širiti bolest. Jel? Ljudi dolaze iz različitih razloga, kao i uvijek. Radi križobolje, radi neke ozljede, a onda usput spomenu da ih malo grebe grlo ili da šmrcaju. I iznenade se kada ih testiramo i ispadnu pozitivni, a već danima imaju simptome. Zato bi bilo jako važno da ne popuštamo u svakodnevnim ovim našim mjerama kojih se trebamo držati. Znači, održavanju socijalne distance, unošenju maske, jer kraj epidemije je još daleko, nitko ne zna kada će biti, a budemo li se previše opustili, tko zna kuda će nas to odvesti. Kad govorimo sada o ovoj sadašnjoj situaciji, i sami ste spomenuli, a i u razgovoru sa kolegama i ljudima, čini se da je sada potpuno nejasno imamo li, jesu li to simptomi gripe, COVID-a, flurone, delta krona, nekih novih sojeva. Kako se vi nosite sa zapravo dijagnostikom takvih slučajeva i uopće sumnje da ili netko ima prehladu, gripu, COVID, na koji se način uopće to može osim testom registrirati? Pa sasvim je jasno da je počela i epidemija gripe, a i da haraju svi drugi respiratorni virusi, kao što ste rekli, od obične prehlade pa do najtežih oblika. Potpuno je nemoguće razlikovati o čemu se radi. Doduše, gripa počinje naglo, visokom temperaturom, jakim bolovima, mišićima, izglobovima, glavoboljom, suhim kašljem, ali i kod gripe može oblik bolesti varirati od jako blage do teškog oblika. Mi ne možemo, ne postoje nikakvi posebni specifični simptomi po kojima bi baš mogli jasno razlikovati o čemu se radi i zapravo se vodimo kliničkom slikom. Ako se radi o blagoj bolesti i dalje, sukladno sa preporukama kriznog stožera, odnosno Zavoda za javno zdravstvo, svakog pacijenta zamolimo da se testira brzim antigenskim testom, prvo kod svoje kuće, potom nam javi nalaz, a onda ćemo odlučiti hoćemo li ga testirati u ordinaciji, na punktu, PCR-om, brzim antigenskim testom i prema nalazu postupamo dalje. Virusne bolesti se liječe u kući, simptomatski, nije potrebno odmah ići liječniku, potrebno je uzimati lijekove za snižavanje temperature, analgetike, puno tekućine, ostati doma. A primijetili smo svi i službeni su podaci da je broj hospitaliziranih jako pao i to je zapravo jedino pozitivno što se je moglo dogoditi, ali to ne znači da ne trebamo više biti jako oprezni. Jesu li kad prestale gužve u ambulantama? Jesu li sada te gužve veće? Prije se pozivalo ljude da zapravo telefonom kontaktiraju svoje obiteljske liječnike, da pokušaju zapravo naći otprilike
put prema dijagnostici prije nego što dođu u samu ambulantu. Kako to izgleda samo sad bi se spomenuli, sada zapravo ljudi dolaze sa uobičajenim akutnim bolestima, a onda usput spomenju da imaju problem i sa eventualno simptomima koji ukazuju na COVID ili grip. Pa pritisak na naše ordinacije zapravo nikada nije popustio i to je stvarno jedan nevjerojatni broj kontakata sa time da je doista puno više dolazaka uživo. Zato je jako važno putem medija apelirati na sve pacijente da se i dalje samo testiraju kod kuće kada god je to moguće u slučaju pojave respiratornih simptoma. Naši domovi zdravlja i ordinacije su odavno potpuno otvoreni, čak ne postoji niti nikakva trijaža na ulazu. I moramo znati da i medicinsko osoblje isto su samo ljudi i oni oboljevaju, ispadaju onda iz procesa rada i s time se stvaraju dodatni problemi u praksi. Nekako smo se do sada uspjeli nositi sa svime ovime. Pa ja mislim da su moji kolege dovoljno stručni i jaki da izdrže i ovaj dio epidemije koji nas čeka. Međutim, mislim da nove radne zadatke ćemo teško moći preuzimati, a dolaskom izbjeglica očekujemo i veće radno opterećenje. E sad, postoji li mogućnost da dio ljudi, ako se i testira i ako se utvrdi da je pozitivan, se ne javlja svojem liječniku zbog pokušaja da se izbjegne ona obavezna izolacija koja se još uvijek propisuje? Ne samo da postoji mogućnost, nego se to u praksi i događa od prvog dana epidemije. Potom, osim što mogu širiti bolest, potom nastupaju problemi u trenutku kada su im potrebne potvrde, putovnice, a nemaju dokaza o preboljenju. Problemi nastupaju i za njihove kontakte, članove obitelji koji isto nisu prijavili bolesti, nisu odradili izolaciju i to je očito nešto u ljudskoj prirodi sa čime se teško boriti. Biće toga i dalje, toga moramo biti svjesni. A mi možemo samo javno upozoravati i pozivati sve na i dalje oprezno i savjesno ponašanje. Spomenuli ste posljednja dva tjedna. Jeste li imali jednog pacijenta u protekla dva tjedna koji je došao da bi se cijepio protiv COVID-a? Ne, nisam imala nikoga tko je jasno izrazio zainteresiranost za cijepljenje. Međutim, nešto malo sam i docijepljivala trećom dozom nepokretne osobe starije u kućama, ali interes je gotovo pa nikakav. Nema upita čak niti za nova cjepiva. Što predviđate, kakav vam bi putem sada mogla krenuti ova cijela epidemijska priča u Hrvatskoj? Nestala je iz javnosti, nestala je iz medija, nestala je iz etera. Imate li vi barem kakve upute, kontakte sa i Zavodom za javno zdravstvo i Ministarstvom zdravstva? Nemamo nikakve kontakte, nažalost. Saznajemo sve iz medija. Zadnji službeni naputak, promjenu propisa oko trajanja karantene, izolacije i prestanka izolacije. Dobili smo prije jedno desetak dana i zapravo su se odnosili na izuzeće vrtićke i školske djece od karantene, od izolacije i od svakodnevnog testiranja. Ali da bismo bili uključeni u neku radnu skupinu i sudjelovali u planiranju daljnjih postupanja, ne, do toga još nažalost nije došlo. Iako kažem, suočeni smo sa novim problemima ukoliko val izbjeglica prema Hrvatskoj bude veći. I u tom smislu doista očekujemo da nas se uključi u planiranje organizacije zdravstvene zaštite i kontrole nad epidemijom u budućim mjesecima. To je jedno od važnih pitanja. Imaju li uopće izbjeglice bilo kakvu zdravstvenu zaštitu u Hrvatskoj u ovom trenutku? Dakle, veliki je već broj sada izbjeglica. Ako netko od njih dođe u vašu ambulantu, kakav je uopće vaš postupak i mogućnosti liječenja? Ministar je već prije izvjesnog vremena dao naputak da će sve izbjeglice imati jednaka prava na zdravstvenu zaštitu kao i naši građani i da će ih obiteljski liječnici primati kao i sve svoje druge pacijente i u onim našim županijama u kojima veći broj izbjeglica, tako se doista i radi.
Mi primamo izbjeglice i rješavamo sve njihove akutne kronične probleme, kao i kod svih svojih pacijenata. Doduše, njihov broj je još do sada nizak, ali što će biti u budućnosti, ne znamo. Prema izbjeglicama se primjenjuju i posebne epidemiološke mjere i probir, što bi ipak u prvom redu trebao biti zadatak epidemiologa, odnosno javnog zdravstva, Crvenog križa, civilne zaštite i volontera, i mislim da iz tog dijela bi obiteljski liječnici trebali svakako biti izuzeti. A sve ono što spada u opseg našeg posla, mi smo jasno spremni svakodnevno i sa puno volje i želje pružati svakoj izbjegloj osobi. Svakako treba na svaki način pomoći tim ljudima, ali vratimo se sada na taj novi narativ oko pandemije, a to je polako se ukidaju gotovo sve mjere. Vjerovatno će se to dogoditi u Hrvatskoj, ako sada simbolično i te mjere i dalje postoje, ali stvarno na nekoj simboličnoj razini. Kako će obiteljski liječnici sada živjeti sa tom novom paradigmom života sa COVID-om, koronom i pandemijom? Kakvim uopće vidite onda svoju ulogu i mogućnosti u takvoj organizaciji ili pristupu pandemiji u Hrvatskoj? To nam ostaje za vidjeti. Čovjek se na sve navikne. Sa vremenom usvajaju se novi modeli rada, ali oni moraju biti smisleni, logični i učinkoviti. I iz tog razloga stalno apeliramo na institucije da uvaže naše primjedbe. Ukoliko se epidemiološka situacija bude pogoršavala, evo već sada se najavljuje šesti val i nitko u cijelom svijetu nije siguran kako će se stvari razvijati, svakako i dalje smo mišljenja da bi se testna mjesta, punktovi, morala izdvojiti izvan zdravstvenih ustanova, primjerice kako je u Sloveniji, i raditi na način da je slobodan pristup svakoj osobi bez ikakve uputnice, bez ikakvog ograničenja, koja osjeti simptome koji bi mogli odgovarati koroni. I to je jedini način da se mi svi kao zdravstveni sustav nosimo sa pandemijom koja može trajati tko zna koliko dugo. Lijepo zvuče riječi svaka epidemija završi za 2-3 godine. Ali evo, mi vidimo iz dosadašnjih iskustava da je sve vrlo neizvjesno i da ćemo se mi morati naučiti živjeti sa tom opasnošću, i zato moramo imati najučinkovitije organizacijske modele. Prate li se sada kontakti novooboljelih kao nekada za vrijeme početka pandemije? Od kada je pandemija se jako razmahala, objektivno kontakti se i nisu u praksi baš pratili. To je istina i to svi znaju. A sada i službeno, prema posljednjim naputcima iz Zavoda za javno zdravstvo, apelira se na oboljele da sami obavijeste svoje kontakte, što im je bila dužnost i obaveza od samog početka, i da se potom ti kontakti obrate svako svojem liječniku, jer ne postoji više, nema tog kadra koji bi mogao pratiti tako ogroman broj kontakata, niti nekoga ko bi mogao kontrolirati pridržavanje tih mjera, jel? Koje vidimo i sada, evo iz svakodnevnog primjera iz javnog prijevoza, velik dio putnika u tramvajima, autobusima nema masku, niti postoji neki način da ih se prisili da stave masku, jel? U dućanima, pa na velikim okupljanjima gdje na jednom mjestu u blizu stoji velik broj ljudi. Sve su to objektivna potencijalna žarišta. A mi smo se svi previše opustili. Evo, ne mogu ni sebe iz toga izuzeti. Ja? I ovaj rat nam je doista malo prenaglo potpuno maknuo fokus sa pandemije. Nadam se da će ipak ljudi ponovno se prisjetiti da je potrebno nositi masku, prati ruke, držati distancu i u slučaju pojave simptoma ostati kod kuće, napraviti brzi antigenski test sami sebi i potom se javiti svojem liječniku. Nije važno dobiti liječnika isti čas. Putevi komunikacije su različiti. Mail, telefon, portal zdravlje.net, dolazak prijatelja, susjeda, ukoliko se ne uspostavi kontakt odmah. I kažem, to ne mora biti prvi dan, može biti i drugi i treći dan od pojave simptoma. A sve one jako teške kliničke slike, naravno da ćemo odmah primiti, odnosno
da su takve teške kliničke slike za bolnicu i bolnice su u tom smislu u hitnim prijemima do sada jako dobro funkcionirale, pa nema razloga da tako ne bude i nadalje. Sam ravnatelj zavoda Krunoslav Capak tvrdi da imamo veći broj slučajeva, ali vjeruje kako ovo nije početak šestog vala. No, jeste li zabrinuti kao liječnik što će se ponovo dogoditi nakon ljeta, na jesen i iduće zime? Pa kao liječnik naravno da jesam zabrinuta. Uvijek se razmatra dobar scenarij i loš scenarij. Nemamo se čega bojati ako stvari budu išle na bolje, ali u planiranju sljedećih koraka u obzir se treba uzeti i ona loša varijanta prije svega, koga sad puno briga ako će stvari ići na dobro. Mi se moramo pripremiti na loše. A sad izrazi vjerujem ili ne vjerujem, što od toga imamo, jel? Svi mi vjerujemo da će svijet biti bolji, pa evo, nije postao bolji. Budimo oprezni. Hvala vam za sada na ovim detaljima i informacijama. Bila je ovo Nataša Ban Toskić i naravno želim vam da imate što manje pacijenata i da pandemija ipak što prije završi. Koliko će ih biti, mi ćemo se s njima znati nositi. Hvala vam puno. Hvala i vama.